Ja se nekako trudim da kad god pričam o Kseniji da to bude sa osmijehom. Međutim, kako vrijeme odmiče, stvarno mi bude sve teže i teže i sad se ne osjećam baš prijatno. Jer prošlo je mnogo godina i Ksenija je bila neko koje, kad god sam ja došao u Beograd, se tako zaštitnički postavila prema meni kao moja starija sestra.